U novoj epizodi podcasta Kolektiv znanja naša današnja gošća je redateljica iz Sarajeva Neira Latić-Hulusić. Neira je ženska aktivistica, feministkinja i žena koja predvodi kampanju u Bosni i Hercegovini Borba za život i ženski marš. S Neirom smo pričali o vrlo zanimljivim temama koje se tiču ženskog aktivizma u umjetnosti, u filmskoj umjetnosti, u običnom životu, u društvenom kontekstu u kojem živimo, ali smo s Neirom pričali o nekim zanimljivim drugim stvarima uh, u kojima ćete nadam se danas i uživati. Digitalni dom kulture i Anisa Šerak vam predstavljaju podcast Kolektiv znanja. Dobrodošli u Kolektiv znanja. Nera Zdravo i dobrodošla u podcast Kolektiv znanja. Ovo nam je danas prvi put da smo u novom studiju, malo mi je sve neobično, ali evo, vjerojatno tebi je prvi put pa onda ti nije tako nešto pretjerano neobično. Hvala ti što si došla danas na snimanje našeg podcasta, znam da je borba za život i da su pripreme za vašu akciju u toku, no evo, hvala još jedan put i dobrodošla. Hvala vas naše, hvala vama. Divan vam je studio, meni nije neobičan, meni je jako udoban. <laughs> Eto, drago mi je da mi u principu imamo vrlo relaksiranu atmosferu i pri našim snimanjima i u cijelom konceptu projekta Kolektiv znanja, tako da se nadam da će ti biti ugodno. Ono što sam željela a, da nekako započnemo cijelu priču je da se dotaknemo tvoje životne odluke, da odabereš a, režiju kao životni poziv studirala si na Sarajevskom univerzitetu na Akademiji scenskih umjetnosti, pa evo, nekako da krenemo odatle. Tješko je to pitanje, onaj, kaže ono, kako si odabrala svoj životni poziv, a ja imala 18 godina. Nema da. tu puno filozofije u životu. Kad I nisu imate... to neke godine kad si previše zreo da možeš odabrati najbolje? Tako je. Tako je. Sa 18 godina ako neko tvrdi da je znao šta radi i da, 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 da misli Lažim da je to se. nešto isplanirao onaj, mislim da, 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 da ne kažem jel da, da laže ali Vrlo ja na stvarno ne krali. vjerujem da postoje ljudi koji su, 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 su mislim, tako mladi ljudi da su sa nekom agendom i nekim strašnim planom Sami od sebe baš tako ona je odlučila 18 godina to će biti moj životni poziv i osjetili se je li, da će postati redatelj pa sad vi imate one ljude koji su talentovani za muziku recimo ili koji su talentovani mm -hmm. za slikanje pa oni obično kažu još kao dvogodišnja djevojčica ja sam pjevala pred da opučno, e, vala, ja nisam ona, da nisam snimala filmove još kao dvogodišnja djevojčica, nisam voljela da budem pred kamerama, a sa 18 godina kad sam upisala režiju, ja sam stvarno htjela da budem Kristijana Amampur u životu. A, da. I Nekako sam uh, mislila se tom dokumentarnom uh, Ali Kristijana filmu. je sa druge strane kamere A ti si došla ipak uh, na Akademiju da radiš sa ove ko, To me šta sam ja znala šta će biti na riježi na a -a. Akademiji Jer ja nisam došla tamo kao neki filmofil uh -huh. uh, Ja sam imala tri do pet nekih onako dragih filmova u tom trenutku Oni top 5 koji... ali. Uh, nisam znala koje je Strina Stevena Spielberga uh, uh -huh. I dan danas ne znam I ne zanimam uh, Ali imala sam, imala sam Strašnu potrebu da pričam Negdje neke, ne, neke svoje priče I neke priče o našoj zemlji O našem društvu I onda uh -huh. kao da on ide, idem dalje i tražim slične Da i onda sam odlučila da ću postati Kristijana Amampur, ali ja sam mislila da se to posjeti tako što se završi tamo negdje neka režija dokumentarnog filma, jer naša žurnalistika u tom trenutku nije nudila nikakvo obrazovanje uh, koje je slično obrazovanju koje je imala Kristijana Amampur. Da. I ja sam mislila da ću to dobiti na režiji. Da. On, umeđu vremenu, jel to, tek tamo kad sam nekad položila prijemni, evo sve ovako mm -hmm. lupajući ove, ove ovo što, što sad vama pričam. Mm -hmm. uh, Doduše, voljela sam strašno historiju umjetnosti, pa mi je to nekako, eto, kao bio neki plus. Da, ipak te je uvelo u taj svijet na jedan <kuh> I, i, I već sam tad imala neko ozbiljno znanje uh, iz književnosti, obzirom da sam u, u prvoj bašnjačkoj gimnaziji književno slušala kod uh, profesora doktora Edina Povrća, koji je sad uh, na filozofskom fakultetu uh, profesor. Pa sam imala to neko znanje koje me je provuklo kroz, kroz prijemni na akademiji. Mm -hmm. A Boga da su me pitali onaj, ovo pitanje, hoćeš li da budeš rediteljka i zašto vratili me kako dan na kraju, Kako izgleda dan jednog redatelja recimo ovoga. Ja ne znam da li postavljaju uopće takva pitanja na Ma ne postavljaju. Mislim uglavnom prijemni ovaj, na, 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 akademiji se... Uh, kako ono uopće izgleda? izgleda? Pa, uh, Postoje neki teorijski dana. dio, je li tako? Uh, prijemni traje sedam dana I uh, Nekako i U dva kruga se odvija mm -hmm. Prvi krug je ovaj neki u kojem uh, Radite, pišete eseje Pa onda imate uh, uh, intervju Intervju se uglavnom tiče uh, Dramske uh, književnosti I knježevnost mm -hmm. uopšte Onda imate uh, taj dio pitanja Iz historije umjetnosti pa nešto iz istorije filma Vi na početku kad hoćete na, da, da upisujete akademiju Dobijete spisak literature koju... Dobije se spisak literature Pošto mi nemamo u, u, Mislim, bar u moje vrijeme Sad ja mislim u petoj gimnaziji da ima uh, Jedan odsjek Koji uh, ima kao osnove Filma u, kao prijedmet uveden mm -hmm. Ali uh, u moje vrijeme To nije bilo, nigdje tu se O filmu se učilo jedan do dva časa Na, bo, mm -hmm. na, na, na jeziku a, uh, da, bio je, u srednjoj školi da, jest, da, da. U kurikulumu bude ovako jedan ili da. dva onaj, časa Kao na bosanskom jeziku Vi učite nešto malo o filmu Vi to naštrebate i to je to otprilike da. Tako da ona je bilo bi neferijal da, da, da se bez literature Izlazi uopšte na taj prijemni onda malo prečešate mm -hmm. tu takvu literaturu Malo historije filma Malo teoriji filma I izađete na prijemni U suštini ja nikad ne znam Na koji način profesori tamo viraju Mhm mm Kandidate, onda uđete u neki uži krug Užim krug Bude nas petero, šestero možda I onda radimo praktične radove Imamo tri dana da napravimo Kao jednu filmsku vježbu od tri kadra I imamo uh, Paralelno s tim Na, na sceni uh, obala Ovu dole sceni Akademije Scenskih umjetnosti da. Radi se onda male vježbice To najčešće bude onaj Brehtov uzda To je jedna mala kratka Kao mm -hmm. vinjetica dramska koju vi tako kao režirate. Da. I onda vam to profesore ocjeni pa se beru sve te bodove sa nekog teoretskog i, i, da, i to da, da. o ese intervju i ovamo ta praksa. I onda je ja li prime, ne znam, eto nas je u prvom roku tad primilo dvije, mene i Selmu Spahić. Mhm. Uh -huh. Poslije nekad u septembarsku su na klasi uzeli, ja mislim, još četvero. Tako da tu je bila ogromna klasa. Tu je bila jedna od, od, od većih uh -huh. klasa. Klase se obično kreću do tri do četiri studenta režije na, na godinu. Da. Interesantno je kad si već pomenula da je tvoja kolegica u klasi bila Selma Spahić, da je to otprilike, kad je to bilo, kojih si ti godina upisala režiju? Ali... Ja sam upisala režiju 2003. Da, godine. Da, ali nekako upravo sam htjela apostrofirati da je to, taj početak 2000 tih bio nekako vrijeme kad se je dosta žena upisivalo Akademiju Senskih režiju i mi danas imamo sjajne redateljice pored tebe, pored Selme, pored Jasmile, pored Sabrine. Dakle, imamo ih jako puno uh, Uvijek je omjer žena na reži, čak možda bio veći nego, nego uh, uh, muških kolega I tako, uh, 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 sad kako koja je otišla, jel, kojim putem, kako u kojim koja jel, je medijski uh, izložena Ali ako nismo 50, ako, ako nas nema više, uh -huh. uh, uh, onda, onda je omjer 50-50 I da Evo, nisam bila svjesna te činjenice. No evo, kad si uvodu već spomenula da te na akademiju dovela želja da se baviš dokumentaristikom, a reci mi odakle ta silna želja ti u biti jesi danas redateljica dokumentarnih filmova, a otkud ta želja da od početka se smjestiš u jedan fah, u jedan poseban žanr? Pa kad sam u... Kad sam upisala Akademiju, onda vi, vi više imate do, do, Dokumentarni film se radi na Akademiji Samo na drugoj A po ovoj bolonji možda čak i samo na trećoj godini mm -hmm. uh, I radite ga Jedan semestar zapravo uh, m, Puno više se pažnje Posvećuje teatru I uh, igranom filmu Film, da Nisam se, uh, koliko god sam zaljubljeni Kao publika uh, U, u teatar mm -hmm. uh, Ispred uh, filma kao rediteljka se nikad nisam nekako nisi nikad a, praktički režila niti jednu jesam, gramu, a, jesam u pozorištu? jesam zato što sam morala a, morala sam za ispite i morala sam je kroz svoj kroz a, taj proces obrazovanja ali nakon što sam završila akademiju nekako nisam imala potrebu ponovo mm -hmm. da se vraćam tamo zato što meni je a, pozorište mora u, u mom nekom umjetničkom kredu pozorište je trebalo bi da bude neko mjesto koje te odvede negdje daleko od svakodnevnice. Da. A film je svakodnevan. A, a, recimo da. Da. Film je trebao po svom, što kaže metafora na filmu Stolica je stolica mislim i vi možete raditi što hoćete ali Stolica je stolica za gledovaca Međutim pozorište je meni jedan potpuno Uh, magični ritualni svijet i nije mi pošteno nekako bilo da u financijskim okolnostima Bosne i Hercegovine i tim nekim skromnim mm -hmm. uh, uh, produkcijskim uvjetima vi dovedete publiku obećavajući im putovanje u neki drugi svijet, a onda im postavite ovako jedan kauč i neku onu toplu ljudsku dramcu mene to da. nikad nije interesovala na taj način da. nekako da. sam, ja pozorište više vidim kao neki, neki ono magični svijet, kao potpuno magični svijet da. koji košta jako puno para u produkciji da, da. se, da se da. pravi da. i produkcijski, onda mi to nije da, produkcijski bilo. su uh, dokumentarni filmovi odnosno kompletan taj žanr uh, dokumentaristike uh, reklo bi se da uh, manje koštaju generalno nego igrani filmovi ali evo, reci mi uh, kako je, dakle, kakva je uloga redateljice u bosanskom društvu koja danas snima dokumentarne filmove? Mi živimo u jednom vrlo, vrlo tegobnom, društveno tegobnom svijetu, pa evo, baš me zanima kakav je taj tvoj diskurs. A... Mene, mislim, ja sam uh, Završila na kraju režiju U klasi profesora Harsa Pašovića I sve što znamo režiji, sve što znaš Sve što je neki moj umjetnički kredo Zapravo je on oblikovao jeli, u, u tom mm -hmm. nekom, uh, ajde kažem Djetinstvu Tog umjetničkog mogu drastanja A on je nas učio um, da, da Učio nas je ovako uh, Nas je troje u jednom trenutku Bilo na klasi kod njega Uh, na nas troje bilo 12 profesora dvanaest profesora uh, ima prima svoje plate uh, doprinose i to se sve uh, financira iz, iz javnog budžeta i iz budžeta jasno uh, taj budžet uh, puni uh, higijeničarka na benzinskoj pumpi u maglaju da svi mi ga punimo uh, punimo ga svi mi ali da. isto tako i ona da i on je nas uh, za, za, za četiri godine naučio da nas zapravo školuje ta higijenčarka na benzinskoj pumpi u Maglaju i da smo mi dužni kad završimo taj, taj užasno skupi studij. Naš studij je drugi najskuplji studij po budžetu o, poslije, uh, poslije pilota, obuka za pilota je jedino skuplja mm -hmm. od nas. Nevjerojatno. Uh, I da je bezobrazno i neodgovorno. Uh, tom narodu koji vam je platio to školovanje zapravo kroz budžet uh, ne vratiti ono što su uložili u vas. Jednakom, ako ne jednakom mjerom, ono da. I uh, baviti se uh, umjetnošću radi umjetnosti. Uh, ono ono što, što kažu lar pur lar, uh, baviti se uh, umjetnošću koja je dovoljna da zadovolji vaše neki ego i, i, i onako Jel da vam mama kaže u životu bravo vidimo i redateljke to je strašno neodgovorno u državi u kojoj ljudi otkidaju od usta da bi hranili i odgajali između ostalog i kulturne radnike pa i redatelje i ja sam to preozbiljno možda shvatila i odlučila sam Uh, prosto a takva sam i bićem da, da, uh, da će moja umjetnost biti aktivistička umjetnost da moja da. umjetnost neće biti nešto što ono krasi zidove i, i uh, zadovoljava onako jedan, jedan mali broj odebrane publike nego sam prosto odlučila da ću probati da, da, da pa evo i dokumentarnim filmom koji je nekako najbliži širokim masama a, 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 da, I možda to je da govorimo želiš. skupa, pa tako je, da govorimo da. skupa o nekim našim problemima i da skupa da. razmišljamo o tome kako ćemo ih riješiti i da prosto ja to svoje znanje upravim u, u, u rješavanje nekih problema koje, koje mi kao narod imamo u ovom trenutku ono što krasi tvoju karijeru generalno dakle mislim da je to jedna od odrednica tvoja karijerna odrednica na koncu a je upravo ženski aktivizam mislim kad smo razgovarali o tome kako bi željela da te najavim rekla sam da ću te najaviti kao redateljicu ali i žensku aktivisticu reci mi odakle vučeš sve te nekakve posebne i želje i volju i htjenje da se upravo u svom dokumentarističkom radu posvetiš ženskom aktivizmu u Bosni? Uh, ma ja ne volim kad mi se kaže onaj, da, sam, da sam aktivistica zato što nekako mislim da u rediteljskom pozivu i pozivu umjetnika vi stalno morate pozivati uh, ljude, uh, ukazivati na greške, ukazivati na greške u društvu, u sistemu, na da. političke greške, na greške u, u, u nekom... Um, huh u ovom trenutku možda, d, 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 možda stanje ljudskih prava i dosto, da. dostojanstva životnog. I to meni sve nekako spada u staž umjetnika i redateljke. Aktivista je onaj koji kad sve završi svoje poslove, onda još dodatno od sebe sada nešto radi. Kad bi ja recimo išla kuhat u narodnu kuhinju poslije svega ovoga, ja bi to nekako računala kao neki aktivizam. A ovo meni sve dođe kao neki ono... I se mi dođe se. u staž I zato da. One, E sada što sam ženska Zato što sam žena I zato što uh, možda bolje razumijem uh, Probleme koje žene imaju Na, na, na ovim prostorima uh, I nije me nekako pff, Ja sam opet jedna jako privilegovana žena U, u smislu da imam, imam veliku podršku i porodice i kolega i na kraju krajeva imam i neka materijalna sredstva jel, kojim ne, zbog kojih ne, mogu, ne moram da ovisim od drugih da. ljudi ali o tome šta, šta, ću ja reći, kako ću ja reći za razliku od jednog velikog broja ugroženih žena u Bosni i Hercegovini koji ne mogu zapravo da puste glas čisto iz neke, možda, možda nekog ekonomskog. Materijalne ovisnosti na koncu. Tako je. Da. I a, znajući to, Onda sam ja to nekako Osjećam da mi je dužnost jel, Da govorim, da budem njihov neki mikrofon I da ih nekako Glasnogovornik pa eto, to... eto da kažem možda, možda glasnogovornik Znači jednostavno nije mi uh, Nisu svi problem žena uh, Problem žena u Bosni i Hercegovini Kasne za, za, za Mi nismo riješili ni one probleme koje je svijet riješio Prije 50 godina Nažalost da i puno su uh, dublje ukorijenjeni nekako i vrlo su daleko i sramota je o njima govoriti još uvijek ja za početak onako izlažući sebe pokušavam tim ženama da pokažem da im neće ništa biti da uh, trebaju za početak da kažu šta im fali onda ja se dosta krećem po svim gradovima Bosne i Hercegovine da. i onda znam nekako sam puno sam što kažem među narodom i ja sam narod da. ali uh, uh, i onda kad vidim nešto to, to to nekako prosto iskoristim sebe kao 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 eto njihovu njihovu glasnu o govoricu, Instrumentari ne, na neki je. način. I eto nekako znam da, da da mogu računat na mene i znam da se moj glas nekako malo dalje čuje možda od tamo glasa negdje neke žene koja nije će, ne može nima, nima, mislim ja sam obučena za javne govore jel, u da. svojoj školi. I, I obučena sam da znam Kako će me ljudi saslušati pa I što na koncu to. želiš reći uh, I kakav rezultat uh, želiš Da ono što govoriš poluči na kraju Tako je I onda nekako imam, imam osjećanje Te neke dužnosti Jasno. Da, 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 da negdje nečiji problem uh, Formulišem I kanališem tamo gdje, gdje, gdje će on možda i naći Naći rješenje Jer ja da. prosto imam to mi, je, to mi je dužnost i to mi je posao Neira, koje bi izdvojila a, svoje uratke, odnosno a, svoje filmove ili, a, ili neke druge a, video radove a, koji su recimo nakon evo, izvjesnog broja godina koliko se aktivno baviš a, režijom, dakle, koje bi izdvojila kao najinteresantnije, možda i najbolje, koji su dali najbolje rezultate, a možda se u početku nisu ni činili kao takvi. Ma, koji su najbolje su... odjeknuli. Teško je, teško je čovjeku sad tu Razvrstavati kao onaj, Ovo volim, ovo ne volim Ja sve, pogotovo ja sam užasno samokritična Imam neki problem s tim, ja bi tu sve sad popacala I ponovo radila, jel, s ovom pametju Ali su ti određeni, na određenim festivalima Dali a, brojne ali, nagrade Evo barem neke do, samo da nam Dobije se pomeneš. ti negdje nekih nagrada I pokrene se pokrene se jedna ozbiljna priča Pogotovo kada su dokumentarni uh, filmovi U pitanju, ali eto sad čovjek Kad bi ja tu sad sve mogla ponovo Ja bi tu sve ponovo radila, ali to sreća pa. To ostane zapisano, da. prikaže se, pa se sreća ne može, inače bi ja to radila po 15 godina jedan. Da. Uh, postoje postoje deadline-i, postoje rokovi, pa i ti moraš na koncu Tako je, samo što mislim, rokovi da. moramo posljediti sam sebi. A, I tu je onda to, to je onda Žene tijesku. koje su samokritične, žene koje su velike perfekcionistkinje, nažalost imaju problem s tim kratkim, dugim rokovima, deadline -i, su za njih smrti, ja bih rekao. Tako leta. je. Sama sam takva, tako da te razumijem. I... Uh, Nekada prije, Ja mislim Undercover Film koji govori o pokrivanim ženama U Bosni da. i Hercegovini Odnosno o pravu žene Da se oblači I skida onoliko koliko ona želi I, i u u ne želi, je želi I u mjeri u kojoj želi da. I film koji komunicira Priču o pokrivenim ženama Kao osnovnom ljudskom Tom osnovnom ljudskom pravu Zapravo količine odjeće na jednoj žene ja sam pisala scenarij zato 2011. godine s, s, Sabrina mi se priključila Onda kao, kao redateljka i producentica Na, na filmu Kao ja. moja partnerica da, da, da nekako nas Govorim dvije su uh, Sabrina Begović -arč. Tako Aha. je naša redateljka I uh, ka, kao jedan novi par Očiju da mi tu iz, iz perspektive Potpuno dvije različite žene Nekako Aha. dovedemo na, na, na tom primjeru uh, uh, Pokušajmo pokrivanja zapravo da, da da ispričamo tu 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 priču a 2011. godine kad smo počeli to raditi i kad smo počeli pićati taj projekat nikome nije bilo jasno kakav mi to problem onaj, imamo i, ko I to zašto nešto gleda o tome. tako i zašto bismo mi to pričali o tome a pokrivene žene u tom trenutku u Europi su bile toliko marginalizirane a, Njih je da, bilo da, da. U, u brojem je bi veliki broj pokrivenih žena recimo uh, ho od Amsterdama pa možda čak i onoliko koliko ih imaju u Sarajevu ali uh, to su žene koje nisu uh, društveno aktivne da i to su to su njima sjene neke i uh, znalo nam se dešavati da, da, da u pičanju tog projekta uh, nas pitaju pa kako dobro kak, ne, ne ono kao mi nasvetamo zbog čega Uh, uopšte pričate ovu priču, uh, nije zabilježen ni jedan slučaj nasilja u zadnjih deset godina kao zbog Ali zbog u biti, uh, ja koliko sam uh, razumila gledajući taj film, uh, sad ću napraviti malu distinkciju, uh, tu se ne radi o, o, o nekoj želji da vi ispričate nešto posebno drugačije. To je u biti priča o pojavnom obliku uh, ženskog aktivizma u situaciji kad s sobom imamo pokrivenu ženu. Dakle, vi u filmu apsolutno vidljivo, vrlo jasno apostrofirate, ilustrirate dakle na koji način ženski aktivizam može i dalje imati jačinu, snagu izuzetnu, izuzetnu kreaciju na koncu konaca a ako njega ako je instrumentari tog aktivizma pokrivena žena i ako govorimo o tom nekom evropskom društvenom diskursu. Dakle, po meni tu niste morali otkrivati nikakvu toplu vodu i govoriti evo dešavaju se ovakve stvari ili se dešavaju onakve stvari. Mislim da ste jednostavno obojile, odnosno ilustrirale jedan takav pojavni oblik aktivizma. Problem je što od 2011. do 2017. godine kako je Europa krenula ovim desničarskim putem, a onda i Trump je došao u neka doba u Americi na vlast. nešto što, se, što, je bila odmazda prema ženama sa hijabom je, je, postalo, mislim, stravično onda u jednom trenutku i u Europi i u Americi. Se je postao kao nekako aktuelan, ali šest godina nakon što je onaj napravljena. Sa druge strane, u Bosni i Hercegovini je prirodna pojava da neke žene same biraju ili ne biraju da li će se pokriti ili neće. I mi smo govorili zapravo sa tog nekog aspekta, znači slobodnog izbora žene. Tek sada, prije godinu, dvije, recimo ljudi koji prate Netflix i koji prate te ukupno neko buđenje ali aktivizma u, u svijetu i, mm -hmm. i te jedne velike borbe za ženska uh, i ukupno ljudska prava uh, sada ćete vidjeti da su serijama recimo po obavezno pojavi po jedna pokrivena žena koja da. to negdje nekako tumači pa onda je ona uh, da li je doktorica da li je i sada se tek Krivena, nekako... ali obrazovana Tako žena. Tako je to jedna pokrivena, da. obično obrazovana žena. A, prestali, su da, da, da prestali su da se prave serije neki dan čitam na BuzzFeedu a, a, kao ta, tu, kao loše predstavljanje a, u mm -hmm. serijama i sad su onako napravili analizu kako to samo BuzzFeed zna. Analizu U popularnim serijama Kako recimo imate jednu djevojku Koja se zaljubi u nekog sad kao momčića I onda kada mm -hmm. On nju oslobodi kao tog hijaba Pa ona skida taj hijab U jednom trenutku E sada vidite već je Buzzfeed 2021. godine Prepoznao da je to ružno da. I da je to pritisak to je I da izbor? je to tako je, I da feminizam Uh, da feminizam nije samo onaj uh, solarni feminizam, ne znam smije li su ovdje onaj kazati, to smije ja solarnim feminizmom zovemo onaj sise na sunce, to je ono što je uh, Feminem uh, ili fe, fe, Femem, kako su se one zvale, uh, prije prije par godina Feminem, radio. Feminem, da a ben. ti protesti u koje su žene a, a, izlazle jel i skidala se a, skidala se kao toples kako je privukle pažnju na ženska prava e sad ja ja njim podržavam ja podržavam pravo žene da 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 izađe i naga da se je, da, da, da izađe i naga i protestuje da. zato što moje, moje tijelo moj izbor ali da. to moje tijelo moj izbor znači i da ja ne želim da se skinem naga u javnosti i da ja imam svoj koncept oblačenja da koji negdje granice. neko mora da poštuje i da to ne znači da iza mene stoji negdje neku strašnu mušku koja je me je ovako da hoda i sad je feminizam došao <laughs> Konačno, konačno, prije godinu dvije na, na, na shvatio nekako da, da. Po bože, ako si imamo pravo skin tva, da si imamo pravo i obuć, I obuć. kako hoć. Ono što će me posebno zanimati, vjerujem i gledatelje i naše slušatelje, je da mi objasniš, ti u biti dolaziš iz vrlo, vrlo građanske familije, iz familije koje, koju krase obrazovani ljudi, ali intelektualci. Tvoj otac je isto tako bio novinar, društveni radnik, dakle također na jedan izvjestan način je bio društveni aktivista i danas jeste. Dakle, nisi odrasla u familiji u kojoj se nije cijenilo obrazovanje i edukacije, a Poticali su te, vjerujem, na kvalitetnu edukaciju. Zanima me s čim si se susretala u svom životu samo zbog toga što nosiš hijab, odnosno što si pokrivena žena. Da li su to bile mahom neugodne, neugodnosti ili bismo mogli reći da ih je bilo manje u odnosu na one pozitivne stvari? Hajde ovako da razvijem odgovor na dva pitanja. Ja ne potičem iz građanske a, porodice. Možda sam krivo rekla, oprosti. Ne. A, i, ali dobra je priča za za, za, a, za edukaciju i za važnost edukacije. Da. A, I moja mama i moj otec dolaze sa bosansko-hercegovačkih sela. Uh -huh. a, I a, njih dvoje su se upoznali tek na, na studiju uh -huh. a, u vrijeme jel, dok, su, do, dok su studirali. A, e sad... Uh, još moj dedo rahmetli otac uh, mog oca uh, je iz uh, on dolazi iz jednog sela Pridvorci između prozora i gornji vakfa mm -hmm. to je dosta visoko nekako skoro pa na planini Zec uh, i još njegov otac tada je poslao svog uh, sina u medresu u fojn, iznad Fojnice, to su sada Živčić gore još uvijek ima, uh, sad ima Tekija, ta Vukeljča, tada je to su do, do 40... godine iza drugog svjetskog rata. Ili? Tako je, do 47. Da. godine tu je bila uh, medresa. 47. Uh -huh. godine uh, dekretom komunističke partije ta medresa je uh, zatvorena. A, ili je pretvorena u školu, ne zatvorena. Ne, ne, mm -hmm. to je zatvorena zato što je to bila medresa u sklopu u Vukeljčima i to je bio period kad su zatvorili, ali uh, kada su zatvorene sve medrese, čak i Gaz Husrebegova na godinu da, dvije, da. A onda je Gaz Husrebegova otvorena na, na, kao jedina medresa na području Bosne i Hercegovine. Uh, zatvoreno je preko stotinu tih manjih medresa mm -hmm. u kojima su obrazovali upravo uh, ta, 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 seoska djelica. Žene, da, žene sa sela. A, ne, ne, o, tada nije bilo medresa još za žene. Do, do, do nekih 70-ih, 80-ih, ona 40-ti, sigurno nisu žene. Ona je 45 i 6 i tada nisu žene da, talazle, da, da. A, u, u, medrese. A, imale su drugi neki vid neformalnog obrazovanja, a, pa su učile pisati, jel, one, u Arebicu, pa su učile, ali recimo isto tako a, Sad da ne širim priču, u to vrijeme da. u Slovenska muslimanska organizacija se recimo protivila dok je, dok je u Jugoslaviji bio dekret da se moraju školovati ženska djeca Jemo se tada usprotivio jednim, jednim dekretom I kazao da, da to narušava Tradicionalnu sliku uh, muslimana jale, Koji nisu da. navikli da, da daju Svoju dje, žensku djecu, djecu u svijet To je nešto Što sam ja najdavno našla u, u, u podacima I onako to me dosta šokiralo I razočaralo Ali to sad Slažem neka se. druga priča je onaj Da je tako nekad uh, Iza drugog svjetskog rata Znači moj pradjed poslao preko planine U fojnicu uh -huh. uh, tu mog djede Saki Balatića uh, U medresu da se školuje I on će završiti tako tu srednju školu A onda potom će on svoje uh, Sinove i kćeri slati dalje jeli? U medresu da. A onda su oni uh, Dalje završavali fakultete Uglavnom jezik uh, A sa druge strane Mamina porodica uh, Dolazi uh, iz sela Biljani Kod Ključa i mama je uh, jedna od rijetkih žena koje su iz tog sela njen otac i majka su odlučili da su, pošto su oni dosta onako jedna imućna porodica bile, odlučile su da će, da će dati već u, u školu u prijedor, u srednju školu pa onda i na fakultet u Banja Luku tako da on, i onda se on tu negdje upoznali u Banja Luci valjda u tim studentskim danima i, i eto tako, da. Ta, ta, tako su jeli, i došli u sarajevo onda, onda sam došla i ja i svega smo u životu mogli i ne, ne morali imati svašta smo nešto u životu mogli griješiti i, i razilaziti se ali oko obrazovanja i oko toga da, da, da ćemo sve u, u, u životu jeli, ulagati u obrazovanje Uh, mama i babo imaju nas tri. Uh, sve tri smo uh, magistrice uh -huh. svojih zvanja, a moja najmlađa sestra nije bio malo jedan, nije bio dosta jedan magisteri, pa je završila još jedan. Ono što, kad si već pomenula tako iscrpno, kad si objasnila a, a, odakle potičeš i generalno a, nam ispričala priču o svojoj familiji, to mi je drago čuti zbog toga što želim da nam na neki način a, napraviš jednu paralelu i da nam pojasniš odakle a, tako dramatičan a, a, otpor javnosti spram tvog društvenog aktivizma, znajući upravo iz kakve familije dolaziš. Vrlo često ti se na društvenim mrežama spotiče čija si kćer, iz kakve si familije, familije i mislim da je to jedna vrlo, vrlo loša odlika s kojom se ti vrlo hrabro a, i odvažno i dostojanstveno boriš. No evo, reci mi odakle potiču a, glasovi iz iz A glasovi Botova potiču, a, to potiče iz, iz, iz nemogućnosti da se argumentovano uđe u raspravu sa nečim što... što što govorim ja i, i, i uh, jedan ozbiljan dio uh, o, naše akademske zajednice mm -hmm. um, ono što možda više boli trenutno vladajuću strukturu u bosni i hercegovini je što ja kao pokrivena žena iz nečega što je aj kažemo njihova familija <laughs> ja ipak nosim neki njihov pedigre uh, vrlo glasno i otvoreno govorim protiv nepravde i protiv režima da. koji je uspostavljen u zadnjih 30 godina u Bosni i Hercegovini. I to je ono s čime se ti boriš na svakodnevnoj osnovi. Tako pis, pis, Pišući postove i na svojim a, a, profilima na, na, na društvenim mrežama i generalno govoreći da se cijeli taj društveni aktivizam je obojen upravo takvim pričama koje a, si pomenula. Prosto što svojim radom što... Š, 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 a, što kolumnama, što evo tu nekom uh, pričom na, na socijalnim medijima uh, jednostavno teško je šutiti neke stvari koje se ovdje dešavaju i onda ja mislim da da da, da njih više nekako boli što, što su oni mene nekad smatrali svojom možda, možda su ili <laughs> nisu očekivali se, teško, da se možeš uopće uspriti. S druge strane teško je govoriti u u, u režim koji je uh, potpuno uh, etnonacionalni. Da. Te boli puno Kada vam pokrivena žena to spočitava I kada vi Jer vi u tom trenutku ne zastupate Više sve Recimo sad ako govorimo O, o, o bošnjačkom uh, Političkom tijelu i greškama koji oni čine, uh, oni ne mogu više kazati da su predstavnici svih bošnjaka i, i svih muslimana. Jer evo ja sam jednače i oni predstavnici nisu i, i ja ih vrlo glasno kritikujem. Onda je problem što za mnom uh, za mnom ne, nekako kad vidi da to nije više haram i da to nije više uh, neki tabu, onda će za mnom a, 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 nekako razmisliti i krenuti još deset pokrivenih a, djevojaka koji će razmisliti pa čekaj, bolan, ono, ovo nije ono o čemu mi čemu su Slušamo. nas učili i, i ovo nije to iza čega mi stojimo. I... A onda u onom trenutku kad nemaju argumenta jel, da, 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 da uđem u neku ozbiljnu raspravu, onda se, mislim, ljudi se vrijeđaju ad hominem i onda me spočitavaju, jel, mislim, sada ću ja sam jak čer, pa svako je neče jak čer, ka pa evo neki dan one, nakon organizacije protesta uh, jedan od zastupnika u Skupštini uh, vlade kantona Sarajevo kazao je da, da su proteste organizovane od strane dvije privilegovane žene. Zanimljivo. Od kojih je jedna supruga visoko pozicionirana u pobogu direktora uh, Sa džipom od 50.000 konvertibilnih maraka Eto nije znao da sam i vakcinisana tada uh -huh, uh -huh. Pa kao mi nismo legitimne, jel? druga je kolegica Maja Gasal Koja je bila zastupnica u, u parlamentu Bosne i Hercegovine da. I kaže onda mi nismo uh, legitimne vođe jel' ali kao ti neki pobuni narod. Ili imate određena materijalna sredstva koja, koja vam ne daju valjda pravo da dignete glas, glas protiv da, socijalne tako nepravde ili je, pa je ja, šta? ja valjda tako je, pošto smo se onaj valjda izborile svojim radom, znanjem i, I obrazovanjem koncu, da smo ekonomski neovisili svojim karijerama kojima ste, sada, koje su vam pomogle da zaradite određene materijalna sredstva da si na koncu kupite što god vam je volje na ovom tako svijetu. Je. I sada, ali to ne znači, znači ono što je strašno u toj izjavi uh, uh, je sljedeće. Prvo ja nisam došla od, od premijera Novalća da tražim da mi sa vlade federacije baci 10 maraka, nego sam ja došla da, da, nam, da nam čovjek kupi vakcine. da. A drugo ja nisam Čisto je došla... jedna digresija da da gledateljima i slušateljima koji možda ne znaju o čemu se radi, o kakvim protestima se radi, ti si jedna od organizatorica, su organizatorica si a protesta koji su se desili prošle sedmice, dakle negdje početkom aprila, a vezani su za a, naš glas na dizanje građanskog glasa protiv nemogućnosti naše federalne vlade da nam obezbidi vakcine. A, tako je i protivne nemogućnosti vijeća ministara a, da da odnosno ministarstva civilnih poslova da. koje odbija je ali uporno da preuzme na sebe iako je zakonom o, o ustrojstvu odnosno organizovanju ministarstava i nadležnostima zakonom oni jesu obavezni da pregovaraju međunarodne zdravstvene a, da. kada je znači zdravstvo u pitanju kad oni su nadležni pitanju, na međunarodnom su, da, da. A, nivou a, tako da smo tražili ostavke i jednih i drugih ali Eto, tu to, to nije bilo dovoljno, opet se eto nađe onaj, nađe se, prvo to je lažna cijena mog automobila, ja bi valjala da vozim automobil koji ovaj... Ali zar je to bitno, ne? uopće, špriča. zar je bitno o tome to da li ti bitno. voziš auto tako, od 20.000 maraka ili voziš auto od 150.000 maraka? Tako je, meni nije jasno, ja njemu kažem, mislim, ne kažem njemu, nego, nego replicirala sam u jednom trenutku u nekoj drugoj emisiji, pa kažem, pa dobro ovako, prvo, ja sam i vakcinsana. Znači, meni ne treba lično ni vakcina. Da. Ali e, kako može neko ko zastupa svoj narod u tom trenutku i e, platom zastupnika u vladi kantona Sarajevo je privilegovan e, u odnosu na 70% građana u tog, ev, sa, samo sa, Sarajeva. Jel to znači da on ne treba uopšte da razmišlja kako je onome ko se nije usrećio onako kako se on usrećio jer su prije njega dva zastupnika, jel, kao odustali od mandata, on je ni izabran, on je tu doveden. I to je jedna stvar. Znači da oni uopšte nemaju svijest da ljudi koji nemaju materijalnih problema i ljudi koji su obezbijedili sebi nešto, zamislite sada nekoga ko vas zastupa i nema svijest da, da, da je normalno da valjda ja koja sam sve to sada sebi podmirila, da. Valjda idem tražit sad za nekog drugog. Ne, valjda valjda ne se kaže da, da. u nečemu što je moja vjera kaže se da čovjek ne smije zaspati mirno dok mu je komšija gladan da Ne mogu ja nahrant cijeli kanton Sareba. Voljela bih ja da mogu, ne mogu. Da, da. Ali valjda mogu da odvojim od nečega što je moje znanje i vrijeme da se izborimo pobogu i za one ljude koji nisu privilegovani koja. Jer meni bi najlakše bilo da sjedim, šutim, brojim dukate i čekam kakav ono nadzorni odbor da mi daju. Da. Pa tu je, mislim, lakši put u Reci mi, cijela, cijela priča oko kampanje Borba za život je nekako vođena, ženski je vođena. Dakle, na čelu stoje dvije žene. I za vas su se priključile još ogroman broj žena, aktivistica ili žene koje rade u tom društvenom sektoru, nevladinom društvenom sektoru. Reci mi, na kakav ste zid, a definitivno jeste na zid dočekane na početku same organizacije i prilikom protesta, što se dešava u ovom trenutku, što ste na koncu napravili, kakvi su rezultati nakon prošlosedmičnih e, protesta. Rezultati su takvi da nismo dobili odgovore od ovih koji čute narodu 30 a zar godina. Ih očekivali? Pa eto da smo na, Naše je bilo da povjerujemo da. da izađemo na ulicu, a onaj da pamet mi kaže da nismo mogli jel tako da očekujemo Osta. pošto su to ljudi koji ne odgovaraju narodu 30 Nikome. godina, mislim ne znam zašto bi sad nama. Ali uh, danas je šesnaest de da, dakle, četvrti dana je jel, mi prošlo, kada ga u ovom trenutku dok snimamo intervju uh, sutra je subota sedamnaestčetiri i sutra u 12.5. ponovo pa izlazimo na ulicu ovaj put imamo podršku akademske zajednice sindikata trgovaca i uslužnih radnika veliki broj uh, građana uh, nažalost ja vas uh, moram ispraviti još jednom Uh, ja razumijem da, da je vama očekivano da su nevladne organizacije stale uz nas. Mislim sam na dio populacije koja pripada. Uh... Pa ja bi vam, ja bih rekla da onaj, vama bi to bilo očekivano. Nama kao, kao, kao ženama koji se nekako i druže i, i, i razumiju ko su ti ljudi i šta rade. Bilo je očekivano da će nekako stati stati uz nas. Uh, međutim, uh, očito da je uh, njima dobro. To su uh, od, mislim... Zanimljivo. Maja, Maja super govori uh, jednu stvar. Građanski aktivizam je ono što radiš poslije posla. Da. Uh, I ono zašto nisi plaćen. Ovdje postoji jedan ogroman broj ljudi koji su plaćeni uh, za nešto što je kao aktivizam. Nije aktivizam nešto na čemu se naplati. To ti je posao. Da, da. Uh, e sada, uh, Nijedna nevladna organizacija u ovom trenutku uh, nije stala iza ženskog marša, niti nas uh, je kontaktirala pa ni toliko od, mi smo se u, učipovali od svog novca privatnog da printamo uh, transparente, nas je šest. Da, borba za život je prerasla sad u jedan jedan malo veći možda pokret koji se zove je, ženski marš. Tako je. I onda mi smo mi smo odlučili da ćemo izaći ponovo na proteste da ne trebamo se kriti da ne trebamo se kriti, kriti tu činjenicu da je iza šest žena i da činjenica da je tu šest žena možda nije slučajna. I možda je zato što Daleko smo mi nekako u ovom trenutku od, od, od ozbiljnih feminističkih problema i mislim da ćemo se time baviti naredni dvije-tri godine barem se nadam u ovom trenutku ona, mi, mi ovo, ovo nije feministički pokret ovo je pokret doslovce borbi za goli život da. i ovo je nešto što a, feminizam kao u teoriji pre, prepoznaje kao ženski princip odnosno majčinski princip tu naravno ne isključujemo a, žene koje su svojom odlukom ili nemogućnošću da postanu majke nisu majke nego prosto tako teorija to zove jeli, ženskim ili majčinskim principom što ti je što, što što dođe princip mirnog rješavanja stvari i aktivizma onog trenutka kada vam je ugrožen život vaš i vaših najbližih kada je da. ugroženo zdravlje to je nešto što se a, zove, što, što, što što žene prosto imaju a to je majčinski instinkt da. pa i one žene koje nemaju a, i neće da imaju potomstvo da na Balkanu je kod nas to puno, puno nekako izraženije iz jednog jednostavnog razloga zato što su naša braća, sinovi, očevi i evo da kažem naši muškarci uh, hiljadama godina razlačeni po tuđim frontovima i oni su, oni su manje bili u svojoj zemlji oko svog naroda i, i, i u svom u, u tim nekim pričama u, Uvijek branijeći naš goli život Puškom i oni nikad Tu uniformu nisu skinuli Ima bili hiljadu topovsko godina meso, mi smo Oni su topovsko material. meso bili Da li po istočnim, da li po zapadnim, zapadnim frontovima A evo u zadnjem jel, 90. godina su oni doslovce Branili naše živote i žene su naučile da da, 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 da da ostanu kao ta logistika u pozadini koja je onda krpala te rane, koja je bavila se doslovce, znači u bolnicama su ostale evo i protekli rat samo žene. Mi smo naučile, znači, u ratu dok su ti muškarci bili na frontu, pa čak i sa jednim brojem žena jel, koje su bile na frontu, ali većina žena je ostala kući izmišljajući šta će jesti, izmišljajući da. novac, izmišljajući familiju, lijekove. Da. Tako je. I, I mi pogotovo Bosanke i Hercegovke imamo taj neki nadljudski instinkt za, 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 za očuvanje i za preživljavanje. I u nama se prosto probudilo to, po to je nekoj ženskoj liniji, lini. po to je nekoj ono, Smatraš li da obzirom da mi, kako si već pomenula, malo čas, da mi već decenijama, ako ne i vijekovima, živimo u patriarhalnom, duboko patriarhalnom društvu i da se u posljednjih možda deceniju počinju javljati elementi dakle sve jačeg razvoja matriarhata, dakle njegovog vraćanja na mjesto koje mu pripada. Smatraš li da i u tom duhu i ovaj vaš ženski marš ima možda još i veću snagu. Uh, mi živimo nešto što je toksični to to toksična muškost, već jedan ozbiljan broj godina Da a, Tako da i to, to, to je Prosto u svijetu tako i zatim ne Zaostajem za svima da taj ta, ta toksicitet je možda Izražajniji ovdje obzirom da smo nije. Bivali u ratu a, Nije i to jednom a, Jednom pukom a, Mislim jednom jednostavnom matematikom A to je politika a, Nekadašnje Jugoslavije da se a, Izjednači uloga žene i muškarca U javnom životu 50 na 50. Ja ne znam dokad su stigli do, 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 u trenutku raspada jugoslavije Jugoslaviji. Pa imali smo ali, zavidnu pismenost ali, u odnosu e, na današnje vrijeme. A, tako je, ali, ali, ali ono što je, što je omjer a, žena direktorica u odnosu na muškarce direktore žena... To je globalni problem. To je globalni problem, a, a tadašnja, tadašnja Jugoslavija i nešto što je a, bio pokret, a, antifašistički pokret žena u tom trenutku, napravilo je revolucionarno to neko približavanje, skoro pa 50-50 u, u odnosu muška, ekonomske neke snage između muškaraca i žena. Pa evo, ako ćemo gledati i, i te dole neke platne liste u, u, u radnicima, a, mi, mi, nije bilo... Ove, Velike razlike, nije bilo razlike, misliš, da, disproporcija, a, To je da. razlika koja, koja još uvijek, recimo, vi, vi Hollywood imate kao, kao, kao neki naj kao neki svijet snova je, koji da mi gledamo gdje Uh, glavni muški glumac dobije i po po, po desetak milijuna više zahonalizač. Većih honora u veći veći odnosu na, na ženu. Na glavnu, znači, da, na da li glumac. govorimo o Julie Roberts ili nekoj drugoj manje poznatoj ženskoj glumici, uh, vrlo su. Ja mogu govoriti iz menadžerskog svijeta u kojem sam pripadala također je bez obzira da li vi imate recimo na čelu neke farma kompanije ili bilo koje neke druge velike korporacije, imate ženu koje se mogu na prste ruke, jedne jedne ruke prebrojati, uh, ali govorimo o globalnim pozicijama. A, dakle i u takvim situacijama se u velikoj mjeri razlikuju a, njihovi konačni konačni a, bankovni računi odnosno ono što dobiju na račun a kao svoju plaću ili kao svoje bonuse to je recimo isto vrlo simptomatično žena nikad neće dobiti bonus recimo milion maraka dok muškarac to će dobiti a, tap bez problema a, tako je al to je to je nešto što je problem a, ukupno u, u svijetu i u da. mislim to je malo i problem kapitalizma i tržišta negdje nekog Uh, tako da uh, žene širom svijeta se bore zapravo da izjednači taj pay gap uh, ko, koji je ogroman Nije to samo pay gap, ali jedan od, od pojavnih oblika te borbe Tako je, da. a onda imate tu, tu neku statistiku zastupljenosti žena u... Uh, pa evo, izvršnoj vlasti, zakonodavnoj vlasti, Politici, na ključnim, da, tako da, je, u biznisu, u uh, nauci. Ono što je divna vijest je da, a evo kao posljedica uh, ove nekadašnje politike juge uh, o obrazovanju ženske djece, uh, je da Bosna i Hercegovina je druga na svijetu po broju, uh, odnosno teritoriji kao bivši Jugoslavije je drugi na svijetu nekako, po, po broju naučnica... Kao žena, naočnica, naučnica žena. Po glavi stanovnika Poslije rata ili prije rata? kako a, Sad trenutno još uvijek smo, Aha. Još uvijek smo onaj, a, Kompletan region bivše Jugoslavi Ili samo a, Bosna i Hercegovina? Bosna i je druga Vrlo prvo negdje blizu iza nas dolazi Hrvatska Pa onda uh -huh. i, i, I tu se tačno nekako vidi da je, da je, da je to posljedica Jel ta, ta, ta Kvalitetne obrazovne politike Tako je, neke politike, ta, politike. Ta, koje, neke politike da. koju smo imali prije, prije Kakav je tvoj rata. stav o ovoj današnjoj Obrazovnoj politici? Nećemo govoriti o kurikulima, ali evo generalno nije u kurikularnoj reformi, ali evo želim čuti upravo... Pa obezvrijeđen je potpuno da. znanje Kompletan u Bosni i Hercegovini, proces. potpuno edukacijski proces je postao besmislen. Da. Ali ja vam to mogu govoriti sada kao, kao iz privatno i kao majka. Kao majka 12-godišnje divojčice koja je evo, godinu dana zatvorena u osobi u, pandemiji. Uh, vidim uh, tako da i ja nekako imam mogućnost da da pristupim jel tim, njenim tim predavanjima uh -huh. malo uh, malo planu i programu malo da vidim na koji način uh, i prosjetni radnici izvode nastavu uh -huh. a i da pratim svoje da dijete, pratim svoje da. dijete nekako da. jer nije isto kad kao što ona meni priča o kući nije isto ono kako se kako, kako je to izgleda da, na času da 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 a, uh, teško je i djeci sa, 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 naši, sa većinim, većinom naših prosvjetara, a i našim prosvjetarima je jako teško sa našom dosta bezobraznom djecom. A uh, sve je to jedna sistematska uh, posljedica odluke da ovdje znanje više ne vrijedi. Da. Jer ja svom djetetu kažem, ona se nekad strašno uh, nasikira, dobio je četiri, ne znam, iz, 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 fizike i to je njoj kao da se ne znam svijet joj se sruši. I ja sam počela da je tješim, pa šta te briga, i onako su ljudi sa trogodišnjim školama, srednjim ah. i veoma malim prosjecima danas preko štela vode ovu državu na ključnim su mjestima, imaju ogromne plate, mama ima magisterije iz režije pa ima istu plat kao i srednjoškolci. A zar to trebaš reći svom djetetu nekako? Pa ja sam joj tu pa ja je, u jednom je trenutku, ona je tako bila, ona se tako ne, nekako razočarila i tako je bila tužna zato što je dobro nekako zarijedom je krenula, nije shvatila neku lekciju, onda je tu krenula. Jednako mislim, ja ne volim da moje djete plače zbog toga. Da. Na, naučit ćemo po pa Bogu ondje gdje ti treba, ali nemoj se zbog acije Da, da. A, i, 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 onda kažem, mama ima, imala prosjek i, i, I Ima magisterija Ima istu platku kao i srednjoškolci U svojoj u firmi u kojoj ja da. radim U kući u kojoj ja radim uh, Obavljam posao Koji isto tako obavljaju ljudi Koji nisu Završile magisterije iz režije uh, Nisam sigurna Jer silno se, silno se prepadaju uh, Ljudi u, u Državnim organima Jel od te provjere diploma Da a, zato što ja ne vidim sad u ovom trenutku na koji način više negdje nekome to znanje može koristiti. Kod nas, je, mislim, mi smo društvo koje je u tranziciji, koje je u tranziciji između nečega što je bilo državno i privatno vlasništvo. A, evo vi sada sa menadžerskog aspekta kad gledate stvari, a, kada upošljavate nekoga na bitnu poziciju, ja vam važnije uposliti ku vaše prijateljce koja se baš i ne snalazi dobro u tom poslu, a to je vaša investicija u pitanju i vaš je novac u pitanju, ili ćete uzeti onoga koje ko, ko, je, ko je najbolji jel, na tom konkursu? Ja ću uvijek dati odgovor koji je opcija, opcija B, ne opcija A, ili dolazi mi sama iz takvog svijeta u kojem se znanje valorizira i na koncu podcast koji radimo zove se kolektiv znanja i ja definitivno mislim da šireći naše kolektivno znanje mi možemo iskočiti makar jednu stepenicu više odnosno ne iskočiti nego iskoračiti stepenicu više ja jednostavno jesam tako odgojena i na koncu čitav svoj život posvetila znanju jer smatram da je jedino znanje ono što ti nikad niko ne može uzeti dakle u ovom ratu su nas su nam nekako ovaj rat nam je pokazao da možeš ostati i bez kuće i bez stana i bez roditelja i bez prijatelja i bez mnogo čega ali ja se sjećam jedne, jedne dobre rečenice mog djeda koji me odgojio i rekao, ali znanje je jedina stvar koju ti niko nikad ne može uzeti. I to se pokazalo nažalost sa, sa, sa našim mladim ljudima koji su uh, i, i, i na kraju krajeva sa ljudima koji su rastirani i istirani iz Bosne i Hercegovine u tog proteklog rata, pa su sada negdje da. Uh, doktori i, da. i Znanje je bila jedina menađer, njihova najbolja tako ulaznica je, u taj svijet. Sve što svijet. su iznijeli ljudi. Da. Znali su, ne iznijeti ličnu kartu, da. znali su jedva su živote iznijeli. Jel? A, pa i danas, ali djeca koja koja napuštaju u i Hercegovinu uglavnom nosi samo znanje one, koje da. imaju ovdje. Ali eto, u ovome što je ostalo, što su državne službe, što je svačija ničije, što mi plaćamo budžetima. U ovom ali mislim da nekako malim ne stvarima evo, i upravo i tvojom borbom dakle svakim elementom te borbe u kojoj svakodnevno učestuješ s velikim žarom i s velikim dostojanstvom mislim da su recepti za uspjeh ovog dobro narušenog društva i za njegov iskorak prema jednom kvalitetnijem uspješnijem društvu upravo takvi i da ne smijemo biti defetistički raspoloženi, ne smijemo svoju djecu odgajati da znanje nije važno, potpuno razumijem Razumijem tvoju distinkciju Zašto si kćeri to tako rekla No smatram da upravo te male stvari Su jako važne Uh, reci mi, uh, koliko smatraš da apsolutno položaj žene danas uh, u odnosu na ono što dolazi, što je pred nama, na te mlade generacije, koliko im jesmo kadri prenijeti kvalitetnu poruku, kvalitetnu potku, evo upravo ovome čemu smo razgovarali, da je znanje njihova ulaznica za bolji i za kvalitetni i uspješniji život. Kako, uh, kako vidiš uh, taj nekakav tu odnos, tu digresiju između nas, uh, koji upravo nešto radimo i onih koji dolaze? Uh, tako što sam ja to sebi a preporučujem i drugima preuzela kao fars kao obavezu potpunu da i kao nešto što, što uh, m, prosto moram da uradim jer u onom trenutku kada uh, Mislim ja sam se već umarla malo jer nekad u jednom jer, trenutku ne nemate ne taj feedback koji koji očekujete, znate. Da. Jer nekad, nekad kao eto hajde ti pa mi ćemo pa hajde ti pa mi ćemo i onda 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 vidiš da, da. ode svak svojim poslom negdje nekim. A onaj a vi se užas i, I onda se pitate za koje babe zdravlje, mislim ja da. imam svoje dijete, imam svoju porodicu, imam sebe ali onda shvatim da nije nekako nije moj koncept života sebi i sebe da. i ali žene liderice su bile Iako je ovo i patrijarhalno društvo I društvo u kojem se ženu nis, žene Nisu u pretjeranoj mjeri Niti obrazovale Evo govorimo o Bosni i Hercegovini Prije nekih 70 godina imali smo jako malo obrazovanih Uopće pismenih žena U našoj zemlji Dakle, ipak su žene bivale liderice I takve neobrazovane I polupismene I nepismene I znale su kako iznjedriti Uspjeh u jednoj familiji unutar jednog, jednog a, tog porodičnog nukleusa a, tako da ne mislim da je nama a, bivanje lidericama strana pojem, strana pojava pa tako je zato, zato smo i ovaj ta priča sa ženskim maršom kažem a, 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 to, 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 to je ta priča zapravo priča o ženama koje su očuvale pa ako hoćete i, i tradiciju ovog naroda odnosno svih naroda koji žive u, u bosni i hercegovini Uh, one su čuvale tradiciju, one su čuvale, ču, čuvale uh, uh, i uvijek imale uh, neku izlaznu varijantu. Pa vi sada kada govorite, uvijek su one naše nine imale čak i neki novac za koji ne znamo odakle. Im, da, za koji su... nikad niko nije niti znao. Nikad ne znaš da. Otkud im kako Ali one su uvijek znale znači da, da, da na sofri ima svega da. I da ništa ne fali A da, da ne daj Bože Kod njih uvijek ima negdje nekog novca To je jedno znanje da, o, o je, ekonomiji Slažem se s tobom A uvijek su znale Cijenim tu tradicionalnu žensku energiju Koja je postojala na ovom području Iako su žene vrlo često bile ponekad I u sjeni muškaraca Tradicionalnog muškarca Na ovom podne uvijek su bile korak ili dva unatrag. Sjećam se jedne stare žene koja mi je rekla da je nas uništila ta. nas žene da nas je uništila ta feministička borba, želja da iskoračimo dva koraka unaprijed i da budemo u ravni s muškarcima, našim očevima, muževima, braćom. Zavisi na koji način gleda se feministička borba. Nešto što je agresivna feministička borba i neka priča o tome kako muškarci nisu više potrebni u ovom svijetu, kako su žene bolje, ljepše, pametnije i tako dalje. Mislim, to je priča koja je ono svjetlostnim da. godinama daleko od da. mene. Ne Međutim, a, a, se. Ja. ono što ja ka, ka, ka fe, feminizam kao, kao teoriju, kao pokret gledam je zapravo pokret povratka nekih jednakih prava koje nam je Bog po stvaranju da. dao. A to je da, da i muškarci i žene su građani uh, istog reda, da ne može Absolutno. žena biti građanka drugog reda u odnosu na muškarce, Pažem da mora se. u svakom trenutku žena imati pravo da bude korak ispred ili iza tog nekog prvog muškarca koji joj, uh, koji joj je pri ruci, ali da li je muž, da li je otac, da li je brat, ali uh, da prije svega Da, da, da se valoriziraju je li, Ljudi ne po tome Ne po svom spolu, nego po tome Po svojim sposobnostima I a, nisam sigurna a, Sad opet je to Negdje neka tranzicija koju smo mi Fasovali i kasnimo I zbog rata i zbog svega i razumijem ja šta je ta starija žena htjela da kaže šta, šta smo mi sebi zapravo uradili. Da. Mi smo sebi napravili tu da radimo od 8 do 4. Postale smo urbane ratnice. Nemamo vremena za mnogo što šta Jako pa, puno obaveza Mi, mi balansiramo sada dvi, Mi smo sad u tom, to, tom nekom uh, vremenskom Procijepu gdje, gdje, gdje još uvijek uh, Majke uh, nisu naučile Svoje sinove da čiste za sobom Nažalost. I gdje još uvijek majke nisu naučile uh, uh, I žene Na kraju krajeva ne odgajaju te svoje uh, Muževe pa, pa sad ne znam Braću ili koga ali već uh, Da Da Uh, žena nije služavka Služa niti, niti čistačica uh, A ostalo nam je jeli, uh, i Izborila smo se za pravo ekonomske neovisnosti Ono da. što vi imate danas je da uh, Vi kao žena koja radi od osam do četiri Uh, kuhate otprilike nekad u šest, da kad dođu ona djeca u dvanest imaju nešto da nađu, onaj toplo u kući, da, da. da, da užinaju, nešto pa onda ćete u četiri, ona, tako je, onda ćete u četiri se vratit vratit ćete u, market, pa ćete još donijeti nešto, pa ćete op... Znači, na vama je ostalo da imate sada da zarađujete i novac i kuću. I svaka, skoro, pa, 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 pa svaka žena u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku radi dva posla, zapravo a neka i po tri još ako jedan Jedan kućni nešto i jedan posao koji je, je eventualno je. kancelarijski ili kakav od koji, van kuće? Ne, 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 nekada su pravili, ja sad nemam to, kod sebe, ali onaj, pravili su procjene koliko jedna žena zapravo sada ako biste plaćali jednu higijenčarku u kući, ako biste plaćali jednu osobu da vam samo dođe ispegla stvari, ako biste plaćali uh, svaki dan uh, dostavu ili da vam nešto neko koliko skuha. Koliko koštaju naše aktivnosti? Uh, jedna prosječna domaćica u Bosni i Hercegovini uh, zaradi između dvije i tri konvertibilnih maraka tih aktivnosti što mi podrazumijevamo da su, da, da, da su ništa. Da su I jefini. onda a, a ovi naši dječaci dođu onaj, u, u četiri osokoljeni o, o razlikom u platama koja je u, u par stotina. Ona jeste značajna, ali se svede na par stotina maraka koje vi ovamo onda, i onda za, za tih par stotina maraka oni u četiri idu da spavaju, a mi nadoknađujemo. <laughs> Ovim, ovim pokućnim radom. Kako je to tako moguće? Da ja tu kako, je to, da, kako je uopće moguće to promijeniti? Znam o čemu govoriš i upravo vrlo često potenciram da mi žene, mi koje smo majke, mi koje smo supruge, mi koje smo sestre, koje smo rođake, dakle mi nekako apsolutno ne predajemo adekvatno znanje niti vještine našim ni muževima, ni braći, ni očevima i ne potičemo ih da isto tako budu neuspješni, ne uspješni, ali da isto tako obavljaju osnovne a, a radnje i u kuhinji, i u kupatilu, i u dnevno, i u spavačoj sobi, dakle u kućanstvu generalno? A, tako što moramo početi, mislim, umjesto onog ismijavanja mm. da, da je neko papučar koji tu sjedi i radi, a, Vrijeme je potpuno nekako da se mijenja ta, ta paradigma. Kod nas da. je nešto jako kasnije. Uh, sa, sa, sa tom paradigmom, vi recimo u Skandinaviji koja ima nekako najljepši taj odnos uh, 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 između spolova potpuno je nenormalno da razgovaramo sad o ovome o čemu mi razgovaramo da. mislim potpuno je nenormalno da se očekuje od žene da će pokupiti onaj, onaj veš i da jedina ona u kući zna upaliti u taj složenji Oh, tako, taj, složeni, tako složeni, tako složeni, je, složeni Tako ovoga. je, mislim, smiješno je da inženjeri radiologije koji znaju da, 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 da vode MRI. Ili mašinski inženjeri koji apsolutno ne znaju ključiti veš mašinu. Ili mašinski inženjer dođe kući i ne zna da upali ali veš mašinu. Ili, mislim, ili, ili u konačnici perilicu za suđe. I to je isto tako to, jedan... to Tako da, je, to su te neke da, to je strašne. To na koncu. Tako je, to su da, neke da, da, da. za njih strašne mašina, a najčešće tako govorimo o inženjerima. I, međutim, eto i njih negdje shvatiti, to je donekle i naša greška što to prosto preuzimamo na sebe. Kako to promijeniti u odgojnoj politici? Uh, nekada smo u školi imali domaćinstvo, pa su i dječaci mogli naučiti kako se peku palačinci ili kako se prave šnenokle. Sjećam se recimo tih šnenokli. Mm -hmm. Ili recimo na koncu kako se krpaju čarape. Sjećam se da smo to radili u domaćinstvu i tad nam je to bio jedan od najgorih predmeta, jer je bio apsolutno dosadan, sva su se djeca ismijavala. Međutim, ja se često vratim danas u situaciju kad pomislim da bi predmet domaćinstva bio i tekako važan na današnjem vremenu, jer naučiti dijete da zakarpe uši je dugme, dugme dakle ne da sašije neki odjevni predmet nego da ušije dugme ili recimo da ušije nešne, neku, neku zakrpu recimo ili bilo šta drugo na koncu da ispeče dva jajeta ili ih skuha i da napravi najjednostavniju najobičniju supu to je osnova to je abeceda življenja rekla bi uh... To je abeceda življenja sa jedne strane, međutim sa druge strane vi dolazite u 2021. godinu i pff, mogućnost da se sve pa i ono dugme ušije negdje na, na neku, vi nazovete nekoga, odnesete, imate hemijske čistionce koji koštaju, ali jedna košlja ona marka da se, da. da se ispegla Dakle, oportunitetni trošak je drugačiji u odnosu na, na da, dakle, da li se isplati učiti pa i sada... nešto... Pa sada gospodinu nekako postavite stvari ovako Ako ćeš dovoljno biti obrazovan Školovan i naći dobar posao Da zarađuješ dovoljno Da ti uh, ne moraš sam sebe ušivati Dugme prati i peglati košulje Onda odeš fino u hemijsku čistionicu A pereš ih sebi A uh, i onda neka se malo motivišu tako. Možda bolji predmet u ovom trenutku u, u, u Bosni i Hercegovini i, i, i bliže nekako našim problemima je predmet koji je kasnije ovdje, a to je a, predmet koji bi vezao a, još od najranijih godina nešto što je vezano za seksualno, seksualno obrazovanje, obrazovanje i za ravnopravnost uh, spolova. To, mu, to bi morao biti jedan jedinstven kurikulum da. koji se obavezno morao, jer nisu sve mame i nisu svi roditelji uh, jednako. Jednakom. Ne možete vi tražiti od mame koja je sama žrtva negdje neke strašne patriarhalne ideologije da odgaja, da odgaja svog sina ako da. ona sama to ne zna. E tu sada mora da bude negdje neki sistem koji će to još od malih nogu naučiti da je to normalno, a ne da u čitankama tamo piše da mama, mama uvijek nekako u čitankama pere suđe, a da. tata uvijek vozi avion. Da, ili čita knjigu. Ili čita knjigu. A mama, ako ne briše pod, onda pere suđe, a ako ne radi to, onda skuplja negdje neki veš i uh, to djeca jednom kad vide, to je jako teško poslije izbaciti iz glavi. Se. I, uh, a, nemaju svi mame i nema na kraju krajeva, pa mislim, nema, nemaju sve, ni, ni, nisu, sre, moja svekrva i mog muža odgojila da za sobom skloni i pospremi, jer je to žena koja je radila, koja je da. naučila, imala dva Isto sina i naučila, je li tako da, da ona ne može tu sama? Kad si već pomenula da je to jedan od predmeta koji bi bio jako dobar uvesti u kurikulum osnovnih škola i srednjih škola u ovo, na ovo podneblje, samo ću te podsjetiti na probleme koje, s kojima se Hrvatska suočavala i njihov nacionalni kurikulum upravo vezano za seksualno obrazovanje. Je bio, veliko je bilo suprotstavljanje katoličke zajednice, odnosno crkve, uopće na pomen uvođenja takvog predmeta. Mislim da je to, da to nije više stvar nekakvog posebnog seksizma, niti borbe za nekakva posebna prava. To je jednostavno osnova obrazovanja. Dakle, to je elementarno obrazovanje koje djeca danas moraju posjedovati. To je elementarno obrazovanje i obrazovanje koji ja ne mogu da shvatim mislim dobro vjerske zajednice jako često koristi prilike da, da je vrlo slično kao i politički da. Da, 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 da je li pribavljaju sebi negdje pritići negdje nekim strašnim kaznama pakla i ne znam ti šta da vraćaju nazad vjernike unutar svojih institucija. Da, u svoje okrilje, dakle svoje između, stado između da vraćaju. ostalog tako voli da se onda bavi i, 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 i obrazovanjem u sekularnim državama. Bosna i Hercegovina je sekularna država. Prijedmet ne, koji bi se bavio jeli, spo, s, jednakosti spolova i seksualnim obrazovanjem, ne, to nije prijedmet koji će se baviti i obučavati djecu o tome kako se ima seksa trinaest 13 godina Upravo, i kako je to društveno prihvatljivo Ja ne prihvatljivo. mogu da shvatim da to neko namjerno ili iz svoje neobrazovanosti lupa lončiće To je predmet koji mora da objasni djeci već do 13. godine a, šta su seksualni predatori Da a kako vi imate sada evo. I na koncu da nauče pokriti. šta su seksualni organi, kako se a, održava zdravlje seksualnih organa. To je isto tako jedna važna stvar. znači prije sve tako je. To imate, to, to, to mora da ima zdravstveni aspekt. Da. To su organi, Prvenstveno to kao zdravstveni ruke i, nogi, i socijalni i, i sve da. ostalo. Onda imate nešto što je vrlo ozbiljno i zbog čega se meni zapravo po prvi put pokazalo zašto je to to to, to jedan Uh, ono dan jedan koji kasnimo i pravi, pravi veliku štetu a to je pokret koji se uh, vratio evo došao i na balkan uh, Miljenom radulovč uh, i to je pokret mi tu Kod nas se zove nisam tražila da htjela sam uh, i o tome da razgovaramo divan gdje šlagurt. vi imate zapravo jedan ogroman procenat Dječaka i djevojčica Koji su u vrlo ranom dobu Bili seksualno iskorištavani A da nisu znali šta im se dešava Da, da nisu znali Progovoriti znali... Da, da. Kako će ono progovoriti Kad ono ne shvata I nije obrazovano I nije mu rečeno Naučeno, još u kući jer oni se zrijevaju svi nekako različito, vi ne znate da. kada je vrijeme da djeci govorite o nečemu što je, što, je, što, je, što je seksualnost uopšte I nisu sve ni obrazovani da govori o seksualnosti da. dovoljno da bi ih djete razumijelo i na način na koji to trebaju djeca da, da, da osvijesti da. I onda vam se dešava da imate slučajeve Uh, seksualnog maltretiranja desetogodišnje, godišnje 13-godišnje djece. Tu je taj neki kritični uzrasti. period u kojima ta djeca ne znaju šta im se desilo, da. ne znaju iskomunicirati to roditeljima, da. ne znaju iskomunicirati nastavnicima. Pa evo ako se ni traume. zbog čega drugog. Te vjerske zajednice bi trebale u, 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 u svrhu preventive takvih slučajeva. Da da mi svoju djecu na vrijeme obavijestimo da postoje negdje i neki bolesnici. Da. I na koncu da ih naučimo upravo ono što se malo pripomenula je šta znači biti seksualni predator. Šta znači jedan seksualni čin Šta znači seksualno napastovanje tako Je li je. to dobra I ili loša granice? stvar šta granice Šta je verbalno da. seksualno Gdje su apsolutno osobne seksualne granice i slobode tako Koje je. su u stvari granice uh, Malo je to uh, rogobatno za reći Ali upravo tako Dakle da se pojasne granice naših individualnih i seksualnih sloboda Tako je Vi morate djecu učiti uh, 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 Između ostalog šta je verbalno seksualno nasilje da. I vi tu morate njih upozoriti I naučiti, a ne čekati po 30 godina Da one shvati Šta se njima dešavalo Djevojčicama možda češće Nego dječacima, ali ni dječaci Nisu poštećeni toga I onda kada, se, kada to prestane Da bude tabu i među, među znači i prosvjetarima i među roditeljima mi ćemo prosto moći onda normalnije dokontrolišemo. ćemo manje istraumatizirano društvo na koncu. Konaca. A da ne kažem ali šta su spolne bolesti, šta su neželjene trudnoće, pa šta da. su pa sad, da, mislim... aspekt kompletne priče vezane za, za seksualno obrazovanje je vrlo, Tako vrlo je, važan. Tako je, imate problem o neželjene trudnoće, recimo djevojčica na selima u Bosni i Hercegovini koja su jako tradicionalne, da. gdje se ne očekuje da djevojčice stupaju u seksualne odnose prije braka a desi se... Da? to što mi pričamo negdje što glumimo neke puritance i, i onako zažmirimo na neke stvari to ne znači da se stvari ne dešavaju da. pa vi imate djevojčicu koja ne poznavajući i nemajući odgoj o od svojoj seksualnosti dolazi u situaciju konzum, dolazi u situaciju ja, gdje ima zapravo seksualni odnos da. ne znajući posljedice da, je to? da ne, ne znajući na koncu da je to seksualni, seksualni je odnos uopće. Da, da. Pa će doći djevojčica sa 14 godina trudna, pa vi onda morate da, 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 da ili da je udajete u takvim sredinama sa 14 godina, da. povlačite iz škole, da. to se još uvijek dešava na Bosansko-Hercegovačkim selima, ili da, da idete kod nađak baba koje kakvih da, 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 da jer sramote sad i u bolnicu kako će abortirati to Ali ne, to, ne, to djete. se ne dešava samo u selima, to se dešava i u gradovima to se dešava i u ovako velikim urbanim centrima kako je Sarajevo to je postala, ne postala to je, nažalost, uh, upravo problem takve needuciranosti I mi ćemo vrlo u, brzo, Velika Britanija je dugo bježala od, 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 od uh, takvih stvari Dok nije uh, imala jednog S maloljetničkim god... trudnoćama Tako da. je, u jednom da. trenutku imao su neki nenormalni stepjen to, to bi bilo 80. godina uh, Pa ponovo pa, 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 su imali val da ponovo su imali val uh, gdje, gdje uh, se dobna granica spustila čak na dvanaest godina da, da. I, i oni prosto više nisu znali uh, na koji način s tim, s tim da, da se nosi da. to je znači sve posljedice jednog nesistematskog uh, neobrazovanja Profesionalno sam bila vezana sa kontracepcijom i upotrebom moralne kontracepcije, tako da mi je ta tema jako poznata. No evo, htjela sam da se samo vratimo na ono što si već pomenula, na ovaj zakašnjeli mi tu program, odnosno ne program, nego pokret koji se desio i kod nas na Balkanu, počevši od Srbije. Zanima me, dolaziš iz svijeta koji je vrlo blizu, dakle, celebrity dakle, dolaziš u dodir i sa glumcima i sa poznatim ličnostima koliko si vidjela da se neke stvari drugačijima dešavaju odnosno da se da se da li postoje promjene da li si ih uočila u tim svjetovima dakle da li su ljudi spremni da progovore jače više snažnije nego ranije ja sam se ponadala prije dva mjeseca kada se pojavila grupa nisam tražila kada se po, po, poslije kao reakcija na, na priznanje odnosno optužnicu Milene Radulović uh, za silovanje uh, u Srbiji u Srbiji. Njenog učitelja uh, glume. Tako je. Da. I ona kada je progovorila uh, nekako to je bio takav jedan herojski čin, pogotovo na Balkanu jel, za koji smo zaključili ovakav kakav je gdje čak i žene koje su žrtve silovanja u ratu uh, su godinama krile da im se da, da. da, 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 da da se takvo nešto dešavalo gdje imate uh, izjednačavanje silovanja pa čak i tog ratnog sa, sa, sa kao Ona je to htjela modlasma, ili to je, je strašno to je velika o, trauma da i uh, u, na takvom jednom terenu uh, progovorila je Milena uh, a onda je uh, anonimno progovorila još jako puno žena u Bosni i Hercegovini Upravo upravo tvojih kolegica uh, sa akademije. Kolegice su progovorile prve s akademije ponavljam zato što smo mi prosto tako obučene glasne i naše je uvijek bilo da prve govorimo. To je na Ali nekako ostao. se kao da se i sticao utisak čusim. da glumice su upravo žene koje vrlo jasno i vrlo glasno daju slobodu da se prema njima tako ponaša. Uh, poziv glumce je jedan od uh, Najizloženijih poziva sa, sa samom profesijom Znači da. vi, vi uh, Profesijom izlažete svoje I tijelo i emocije publici da. Uh, Profesionalno I to je jedan jako Jako izložen uh, Izložen posao I onog trenutka glum, Glumce su nekako Satkane od nekih oblaka prosto i, i, i ta emocija i, i i to što je njihov unutarnji svijet zapravo kada, kada ih kada im oštetite na taj, na taj način, onda ste vi uništili potpuno njihovu i profesionalnu ličnost. Jasno, jasno. I normalno je da Svako zlostavljanje t... ostavlja traume. Tako je. I onda se normalno da su one nekako prve, jer valja poslije takve, po, poslije takve traume izaći ponovo pred publiku i ponovo izložiti svoje emocije i ponovo izložiti svoje tijelo. Da. I vi to ponovo i ponovo radite To nije ono što strane. se podrazumijeva na koncu konaca E sad ono što, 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 što se desilo je uh, da su izašle glumce jer one su hrabre I uh, izašlo je nas sa akademije jel, da nekako prvi A onda su se bogami studentice prava koje su imale četiri pravomoćne presude za seksualno uznemiravanje od strane njihovih profesora od kojih su neki vraćeni ponovo na posao. Da, proces Radi edukacije. kojih je izmijenjen pravilnik i etički kodeks univerziteta u Sarajevu kako bi se ti profesori mogli vratiti na posao. Da. A vezan je za neprimjerene relacije sa studenticama. Boga mi one šutile. A da. onda su šutile i sve druge sa, sa, sa većina, mislim, fakulteta se ušutilo. To je završilo nekako vrlo neslavno na prijavama uh, par glumica, krivičnim da. prijavama koje su podnijele par glumica u, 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 u Sarajevu. Uh, u Tuzli. Opet akademija da, da. Znači a onda je to bila borba ostalo samo glumica i... samo, samo glumica ostalo protiv... je to da mi zapravo radimo mislim pa bogu nije akademija strip klub da i ne, ne dešava se na akademiji ništa što se ne dešava na pravnom fakultetu I i na bilo kojem drugom. na pravnom fakultetu u Sarajevu se dešavalo ali kažem evo znači da. sudski dokazano i po, pre, presuđene puno gore stvari nego što su se ikada desilo to je bila afera 15 godina koliko ja se sjećam to sjećala. je bila afera pa jedna pa je onda da. Je imali ste ovu aferu u, u Bihaću pa imali ste da. Niko... dakle nismo mi imuno društvu na takve Ostalo stvari je, svi su ostali da šute a gdje je nešto što je seksualni mobbing uh, u, u, u i iskorištavanje u firmama na poslu, da. Uh, gdje su te kadrovske službe kod naša kadrovska služba recimo vam traži malo vam onaj cips nešto pečata nešto ne znam nijakve potvrde vade gdje je ta psihološka a, podrška i gdje je ta da. kadrovska služba koja, evo, kome ću se ja obratiti kao redatelj koja radi svaki dan sa sa 20 do 30 muških kolega u vrlo onako skučenom zatvorenim, prostor, skučenom da, da. prostoru i non stop smo nekako zajedno. Ja nemam kome da kažem što on meni govori. Kome? Šta? Sada ja hodam po radiju i to Ali priča, neira, ovo, nije ja. to slučaj samo kod tebe, to se dešava i u drugim strukama. Evo ja dolazim iz menadžerskog svijeta, a to se dešava i nama to se dešava i ženama koje rade u trgovinama, to se žena, dešava i ženama koje rade u bolnicama, u domovima zdravlja, a ženama koje rade na šalterima. Dakle, to je uobičajena društvena pojava. Pa ja sam probala jedno ozbiljno vrijeme nakon što se to desilo, da tu uobičajenu pojavu probamo staviti u neuobičajenu zakonsku okvire. Uh, i uh, molila sam preko uh, što, što socijalnih mreža, što svog nekog javnog uh, uticaja, molila sam da se podnese inicijativa da se bar u kantonu Sarajevo formira ovaj sigurnosni broj jedinstven broj neki hot line ili kao neki hotline, kao hotline, tako oh, hotline, je. malo ružno reći, ali u principu pa da kao tu neki mislim post... vruća linija, vruća jeli, linija za pomoć koja će znači vas neće preusmjeravati na na policijsku upravu pa policijska uprava vas pita iz koje zovete opštine pa po iz opštine vas pretjeraju onda zovete 277 i onda bi odgovorni tu doba. da i onda vam kažu morate doći u policijsku stancu, a vi ako ste na selu opine pored Mostara, treba vam 10 maraka i prvi autobus za vikend da biste sišli. Da. Tako da mislim to je sve na dug štapu. Ono što nama treba u ovom trenutku je znači, neka vrsta jedinstvenog broja. Kao što recimo na zapadu, recimo u Njemačkoj se to zove ono blau telefon. Pa, pa, djeca zovu, za, recimo to je za, za, za djecu koja su sužetva nasilja. A da, to su to je plavi telefoni i u Banja Luci postoja, upravo se bavi o tim problemima I sa djecom. I to je ono, on, on to zovu sto, ja mislim. Mm -hmm. I znači jedan nula nula I ti kad, kad, kad imaš problem sa roditeljima, kada, pa to nekad znaju djeca iz mislim, da. ali je to smanjilo i iskorijenilo da. skoro, pa stopu zlostavljanja uh, djece, jer ti dođe ono djete zove, socijalno bubu, upadne ti za dva sata u kuću da vidi s kim to djete brovi, živi. Da, a onda da, vam da. se ne dešavaju slučajeve koji se desio prije 15. dana u Hrvatskoj da. gdje je djete pretučeno na smrt. Ne je dešava, majka vam se slučaj... Tako je. ne dešava vam se slučaj malog smaje, ne mogu da se sjetim prezimena, prije, prije 4-5 godina gdje da. su majka i oću ponovo na smrt pre... isto tako nas pretukli uh, uh, svoje u dijete. Djete. Uh, jer kad vi znate da dijete ima direktan pristup a Svim um, mogućim elementima Direktan koji pristup da, da. na jedan blesavi broj 100 da, da će doći socijalni radnik zapravo E isto tako za žene I za one koji su predatori na taj način Vi onog trenutka kad imate broj Koji je jedinstven za to 100, da. 111, nebitno I uh, kancelariju koju vas dočeka uh, Osoba koja će zaprimiti vaš poziv A ne... Uh, Nervozni policijski službenik kojem je tu još jedan zapisnik a, Psihologa Koji će tu da sjedne da. I dati u, u istom trenutku znači, Da osnovnu neku psihološku pomoć Da li je to da. sad psiholog ili psihijatar Ja nisam sigurna šta ti treba psiholog, psiholog. Šta ti da treba kao rade. hitan, da, da, hitan da. slučaj a, Neko ko će ti dati Znači taj brzi neki savjet a, I uvijete da nisi lud da nisi izmislio I ohrabrite A onda imate i pravnika Koji će u tom trenutku Odmah da vam kvalificira Ne, nego postoji nešto što je Jako je teško dokazati Nešto što je verbalno seksualno zlostavljanje I još teže je dokazati To je teže dokazati Nego ovo fizičko seksualno zlostavljanje Silovanje je najlakše dokazati silovanje je kraj tog Da. koje kreće iz društva gdje je normalno verbalno zlostavljanje pa onda je normalno i fizičko uznemiravanje seksualno i silovanje je dno da. tog da. I to kad ste već sve obezbijedili onda vam ostane još i to. Da. E sad kad vam se tu neko javi, kad vas tu neko prihvati, kad neko kaže e dobro... Uh, ovaj čovjek je možda samo zablokirati telefon u ovom trenutku, a ako vam je šef, aha, ovaj čovjek jeste za, za, za krivične prijave. Da, da. Jer I na nešto koncu objasniti nešto je objasniti žrtvi reda kako mira, kako uopće izgleda prijava. ta presuda, od, presuda, kako izgleda taj sudski proces i to je recimo jedna od vrlo važnih informacija Ne, za ne takve ide žrtve. na sudski proces. Recimo ovi uznemiravanje i, i nešto što su prekrša javnog reda i mira, ako vas neko maltretira stvarno u nešto na telefon, da. I to, to isto ima svoj negdje tamo neki protokol. Ali da. važno je da znate da vam se to ne smije dešavati, da se imate da. kome obratiti. U ovom Upravo, trenutku u Bosni i da su to stvari koje treba sankcionisati. Tako je. I pravno vi se sad nemate da, obratit. da, slažem se Znači da. vi, dobro pretučena žena Može samo da izabere Da zove jednu policijsku upravu Odnosno ona generalni broj Pa vas upute na policijsku upravu te opštine U kojoj pripadate Pa onda odete tamo lično Pa vas onda tamo lično dosta šikaniraju da. Ti policijski službenici da, da. Ja ne znam zašto Mislim, to su ljudi koji nisu obučeni I nisu Nažalost. trenirani uopšte na odnos Sa takvim vrstama Sa, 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 sa žrtvama da. Uh, znaju ih jako često obesraviti, znaju reći nema što me od toga, da. obezvrijediti jako da, često, da. često to čak radi i žene službenice, tome sam isto prisustvovala tako da to je jedan cijeli sistem koji je potpuno nakaradan, nije kako treba i uh, evo sad je ovo pandemija pa nekako se onaj u, u, okrenula sam se ka ovim vakcinama, ali znam ko je podnio inicijativu, znam koga sam javno prozivala da, da, da se onaj da se ta inicijativa podnese I uh, evo obećavam da to neće Ostati na, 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 na toj nekoj šupljoj priči Jer no. naši zastupnici samo se bacaju Tim inicijativama i onda nikad no. ne kaže eto mi podnijeli, a nikad ne usvoje i nikad, nikad ne sprovedu u djelo. da dočekamo onaj... rezultate svega toga. Evo čekam da. da završim sad ove proteste pa da i za to malo recimo Reci mi da li je a, sva ova priča koja je proistekla iz pokreta Me Too i generalno pokreta o kojoj smo govorili, a, koje je po, pokrenula Marina a, a Radulović iz Beograda a, i na koncu sve ovo što se dešavalo u Bosni kroz pokret a, nisam tražila, da li je u tebi a, pobudilo neke profesionalne a, a, želje da snimiš možda neki dokument Tarac ili da to zabilježiš Na filmskom platu a, Ja sam ove U stvari to nije ova godina Meni su se 2020. i 2021. obzirno Ako me nisu Ako me nisu a, Krajem 2020. godine a, Sam a, ušla u distribuciju Prosljednjeg Prvog Kaže posljednji ili, ili, ili zadnji ne znam ono što se kaže zadnji ali ne posljednji Pa evo posljednji je nekako, a, znači a, filma koji sam krenula sam u, u, u distribuciju je li festivalsku bar distribuciju uh -huh. a, filma chafir koji govori o jednom mladiću koji je pobjegao iz neke radikalne ideologije a, u koju je odgojen roditelji da ga uvukli u to pa se on nekako vraća nakon Sirije. što je bio saučestnik, ne vraća se iz Sirije, ne. on je ostao u Bosni i Hercegovini, ali je bio sau, uh, optužen za saučesništvo za napad na američku ambasadu Aha. u, u sarajevu Prije nekoliko godina. Uh, istom sam taj film završila, istom sam uh, nekako ga pustila u, u distribuciju. Uh, m, dobro nekako prolazi, dobila sam nagradu za, za, za kao najbolji film na festivalu i za najbolji hmm. dokumentarni film na festivalu kao dvije. Uh, na na, na Ne, nego na Bosansko-Hercegovačkom Film festivalu u Njujorku uh, Eto, nažalost, zbog pandemije Ja poštaču ne, ne, nisam mogla Otići ona u Njujork da ispretim film uh -huh. uh, Evo sad čekam selekcije za motov Čekam za, za Dogs, uh, uh -huh. i, i, i Za Zagreb Dogs uh, Zagreb Dogs nije, uh -huh. nije bio Ove godine? Uh, Zagreb Dogs je dobio uh, Film je dobio nagradu za, Kao za, za projekat u razvoju Ali mm -hmm. nije ušao u takmičarsku selekciju mm -hmm. uh, Regionalnu prošle godine Sad ove godine ona, nisam ga ne prijavljiva Da, da, da uh, Uglavnom on ide sad u distribuciju Ja sam se nešto sad zabavila oko Ma nisam se ja zabavila Pa ja sam, pa ja sam od ljutnje Mislim sad izašla više i na ulicu Da izađem prosto iz tog nekog online svijeta Jer da. ja sam još uvijek ona generacija koja je sa ulice Ušla u online svijet Da, da Uh, I ja se više moram tamo i vratiti I da zaključim sebi taj nekako Ciklus da. Uh, Smiješno mi je uh, Sad je li, ništa u životu Nije slučajno uh, Neki dan sam, mi, sam pogledala svoju prvu kolumnu Koju sam <clears throat> ikada napisala za magazin Lolo mm -hmm. I to je ukupni, jel, ukupno Prva kolumna koju sam napisala I govori o ženskom maršu Koji se dešava u tom trenutku u Americi O Lindy Sarsour Koja je da. marširala jel, za pravo s. I ja sam to i zaboravila I neki dan kako sam to nešto googlala I onda ugledam sobstvenu prvu da. Na tu temu Tako da mislim da zatvaram sad u ovom trenutku Jedan ciklus da. Ona, Pa ću vidjeti šta ću dalje Zatvorila sam produkcijsku kuću Ove godine mm -hmm. Tako da za mene Bilo je jako teško održavati mislim, Vi ako ćete ovdje pošteno I, da. i prema porezima održavati nešto što je nevladna uh, organizacija koja, koja se bavi produkcijom isključivo kulturnih projekata, to je užasno teško da ne ostanete nikome dužni i da. da se ne bavite projektima koji su onako naručeni. Tako da dakle, ove ovaj godine sam je zatvorila i, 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 i ne mogu, voljela bi ona, voljela bi rad film, film, na kraju krajeva, evo, o, o, o nas šest kad sam već unutra, ona, da vidim na što će to izaći. Ali dokumentarni uh, film je, tena, sjajna, je samo, manje, samo malo manje uh, košta nego, nego uh, dobar igrani film To je i dalje vrlo slična ekipa, i dalje su da. to vrlo slični troškovi i, i, I prosto u ovom trenutku nešto nemam snage da. Da, da, da ulazim uopšte u proces finansiranja jednog takvog Ja moram više konačno da odmorim Obećala sam da ću u prošlu subotu u penziju Obećala sam svojoj porodici ali, ali penzija ne. još uvijek ne dolazi ali evo, evo samo sam napravila još veći problem reci mi a, nakon a, ove jedno go, evo već jedne godine koju smo proveli živeći s pandemijom odnosno živeći u pandemiji sa COVID-19 virusom zanima me a, kakva su tvoja promišljanja kako će umjetnost izgledati i, a, nakon što se suočimo s krajem ove pandemije jednog dana hoće li to biti dogodine ili za dvije godine kako god Reci mi, po tebi kako će izgledati umjetnički svijet? Uh, ja prvo ne mogu da pristanim nikako na ovo, ovo neku glasovo novu normalnu. Da. To je nenormalno i nadam se da će ta nenormalnost mu, vrlo brzo on, da prođe. Normalno, nenormalno ima kraje, ja bih rekla. Tako je, tako da. je. Ja se nadam da će ta nenormalnost vrlo brzo da prođe iako se drastično pridržava mjera i napriste znam da brojati kontakte ove godine koje sam imala. Uh, a jednostavno jedva čekam da prođe umjetnost u, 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 u narednom periodu umjetnost i tehnologija su nekako uvijek prirodom stvari idu zajedno ono su, pa i od, od, od pozorišta pa nadalje uh, uvijek se nekako lijepo prate i umjetnost iskorištava tehnologiju na najbolji mogući način da. uvijek Međutim, ono bez čega umjetnost ne može i bez čega je umjetnost besmislena je taj, taj, taj direktni kontakt između umjetnika, dijela i publike. Da, to je I... ono što. Zbog čega idemo u pozorište, zbog čega idemo u kino. Tako, je. Zbog... Tako da film kao film će opstati jer on svakako nije direktna. On, on, on nema tu vrstu, ali direktnog kontakta osim, osim emocijom, pozorište je pozorište samo zbog tog kontakta. Posebnog magičnog svijeta koji si već je, pominjala. Tako da. je, to je potpuno ritualno i, i, i onog trenutka kad pozorište prema meni pređe na, na, na ove neke live prenose ili ne znam, zoomove ili, ili da. nešto, onda to bolje da je bio film, mislim, ne znam onda što ćemo gledati to na ekranu. pozorište, online pozorište nekako za mene to kao teatro ljubca je potpuna... Me, meni se to ništa ne sviđa da. i ne sviđam se i generalno, mislim, ja razumijem da moram u jednom trenutku komunicirati, ali i i ovim evo skajpovima i nešto ali ogromna je razlika evo sada u studiju kada sjedim ja sa vama i da. vidim vaše lice i osjetim kako jako čudno vašu i energiju Ta i, i mi smo je, tu. da nego onako kad se vidite onaj pa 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 gledate Ekran sam sebe ekranu. Na, na, na ekranu i osjećam se u jednom trenutku kao neka luda žena koja priča u svojoj kuhinji sa svojim laptopom na i nisam nikad uspjela tu, tu digitalu ja je jako puno koristim u, u, u profesionalnom smislu Za završiti neke brze stvari, ali za nešto što je ljudska razmjena Ja mislim da, da ćemo vrlo brzo morati postoje li neke ideje koje si zapisala neki snovi neka posebna promišljanja razmišljanja koja na koje ste je potaklo ovo vrijeme u kojem živimo ali ja vjerujem da je nekako možda više sve ovo što je izašlo iz ženskog, iz ženskog marša i iz borbe za život možda je to porodilo neke nove ideje prije nego sva pandemija pa mislim da je ovo što je za ženski maš deslo, se upravo da ne, nekako tom kompresijom strašnom, ono, šest vrlo slobodnih žena koje su imala onda sad u neka doba i vrijeme da razmišljaju i bile su sve manje i manje, ono, sve smo više i više ograničene i sve smo sve više i više stiskali u neki da balon koji je u jednom trenutku morao onaj, da, da. Da, da, da je Žale su se granice i ovoga, Tako je, i to, smanjivao se životni prostor. Da, da. Tako je, mislim, to je prosto ono ne, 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 neka bazična, bazična fizika ovih stvari. Da. I, tu to vam je baš kao da ste pokušali uh, onu gumenu lopticu stisnuti na na, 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 neku zrnograšku pa dakle. Uh, nemam u ovom deju, stvarno imam uh, ja sam introvertna strašno i to ljudi ne znaju zato što se, ja, ja se, pred kamerama mislim tu je meni pasao pa se ja da. osjećam tako nekako kod pa mi ništa ne, ne Da. ali uh, strašno sam introvertna i ne volim jako, ne, ne volim puno kontakt s ljudima i ne volim, ne volim kontakt kao vrlo samosvjesnu, vrlo snažnu eruptivnu, da, zato onako što, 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 što... vrlo emotivnu ženu, dostojanstvenu posao po, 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 mi takav da ja da. kad ga radim i volim volim onda više da priča a tamo negdje, ja da sam drugačije, ja bi voljela da sam onda ispred kamere, ja ne bi nikad otišla u, ono, iza kamere. Međutim, ne bi ona, bila aman iza kamere. Ja, valjda me nekako, onaj, valjda nekako, pošto nemam tremu kad govorim, jer meni ovo sve neka moja oprema ova to je tvoj mizanscen. Pa onda kako tako je, onda kako nosi. nemam tu tremu, onda ljudi misle da, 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 da nekako volim to. I, i s, trenutno su mi samo strašno, sam psihički iscrpljena zbog, zbog, svega. Da. I, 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 snovi su mi stvarno da se, da se povučem par godinu dana negdje u, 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 u drugačiju introspekciju i, da napraviš. I, a, vrijeme je malo, ja, ja, kažem, ne volim se posvijeti sebi u smislu da, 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 moje ja i, i boli me briga, ali bojim se da sam se onaj, već sam se puno umorila i puno sam se istrošila. i, si se dala. I, i, i ako me pitate što sanjam sanjam da, da, da odem bar pola godine na, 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 u kuću moje nani gore na to selo onaj, imam gore divnog psa i, i, i da povučem i dijete onaj kad već ide online u školu da da odozgo malo gledamo na vranicu da gledamo malo zec i, i, i samo malo da se povučem s asfalta i od ljudi jer, jer ve, ve, već mi je ove godine mi je ono bez obzira što nisam imala te neke direktne kontakte već, već mi je malo beriše puna kapu Nera, hvala ti na ovom divnom razgovoru. Dotakli smo se baš onako vrlo zanimljivih stvari, ako si se mislila uh, da nećemo imati o čemu pričati, no ja bih mogla pričati s tobom još naredna dva sata, ali evo, uh, nije moguće. Uh, hvala ti u svakom slučaju uh, i nadam se da je ovo samo uh, jedan možda prvi podcast o ovim uh, temama o kojima smo razgovarali, a ima tu još jako puno materijala o kojim želim pričati možda nekom drugom prilikom s tobom. Hvala još jedanput. Hvala puno, ja sam mislila da, ne, pre, ne da, da neću moći preko, da nemam šta kazati više od 15 minuta. I tekako minuta. imaš, <laughs> i tekako imaš. Hvala. Thank